Dobro večer. Dobrodošli u još jednu epizodu uh, korištenja freeneta u frontendu moje ime je Goran Mekić ili Timeka. I uh, danas ćemo da se podsjetimo šta smo to radili prošle nedelje i da vidimo kako da, da to znanje te podatke od prošle nedelje. Uh, sjedinimo sa dizajnom. E sad, ja imam jel backend i frontend ovdje, pokrenet, pokrenuti su, ali, dosta su dosadni terminali, da ne kažem. Uh, šta smo mi radili? Blog list. Evo ga. I... <hums> Tako. Uh, ono što smo mi radili prošle nedelje, dodali smo ove dve funkcije. Uh, svaka je specifična na svoj način. Konstruktor je funkcija koja će se pokrenuti kada se pravi od ove klase blog list, kada se pravi objekat, ona će da se pokrene, što znači da je inicijalizator. Inicijalizacija se desi tu. I mi kažemo, oj, super je, koda god da ja nasleđujem ovdje to je je Alexans, pozovi njegov konstruktor sa istim propsima i nakon što se to izvede, a, pogledaj a, šta možeš da dobaciš sa, sa backenda, treba mi blog, ali jel, ili će dati podatke ili nešto je krenulo po zlu. Jel to je ovaj response ok ili Tinot not response ok. Uh, Freelance dolazi sa ovom errors od response uh, um, funkcijom. Ona će vam u ovaj error.message staviti ah, uh, nešto. O, o tome ćemo kasnije kad budemo malo više o poljima, ali vratit će vam faktički a, jednu poruku koju vi možete da vratite, o, ovoj, pri, pardon, da prikažete ovdje i da date neki, kako da kažem, prefiks, da date nekog još konteksta u kome se ova o, ova error poruka u kome ima više smisla, jel' Razlog zašto ovo nije radilo prošle nedelje je zato što sam ovdje zaboravio da dodam template. Mora da se koristi ili ovaj defaultni template ili dolazi frinit sa uh, jednom klasom koja se zove empty template. Uh, u njemu je uh, sve što treba da bi se provjeravalo da li je neko ulogovan, da li je ovaj, ima poruka koje treba pokazati i to. I ovaj template ovaj, ga koristi i ima još malo, ali ima na primjer onaj bar od vidljivih stvari. E, to je, da, ovo notification show da bi radilo, mi moramo imati neki template zato što on dodatog mesa koje nam je potrebno za, ovaj, za pokazivanje grešaka, na primjer u ovom slučaju i, i autorizaciju nam gleda, ali mi to sad ne koristimo. Jel? E sad, e, imali smo pride ovaj blogs view i radili smo kako izmapirati uh, kada imamo podatke kao što su u ovom našem storu onako surovi podaci kako mi da ih prebacimo u ove, ove elemente ovako i sad mi smo odabrali ja sam odabrao ove, ovaj, da samo bude prost div sa dva spana ove, ovaj, spena kako se već čita između zato što zapravo vidimo ovdje ostatak koda je onaj dizajn koji je uradio ranije Vukašen i ovdje ja vratio sam taj dizajn hoću da vidim to i hoću da vidim zajedno ovaj blog view Ajde sad samo za sekundu da vidimo Ovako. E. Ono što želim da vam pokažem sada je browser. Ok, znači ovo kad se učitava, jel, dizajn se učita odmah i onda malo potraje dok se ne učitaju podaci, jel, vidi se neko malo kašnjenje uvek. Ono što sam ja uradio je da sam uzeo ove naslove i ove, pa zovemo ih, ove, kontent iako je jako kratko, ali dovoljno da oslika jedan ove, blog post. Imate ove naslovi, jel, malo ga više koristimo kao podnaslov i sličicu. I ja sam uneo iste te podatke, Ove, kao što su ovdje u dizajnu, uneo sam u backhanda, sad najgledate me neko bez veze koje zapisat ću mašinom, Ove, ali sam uzeo recimo malo sa drugačije ikonice, jer treba da napravimo onda isto izgleda, da, da, je po dizajnu, jel? O, ali u jedno vrijeme ćemo imati i dizajn i ovo naše sa podacima, pa da se malo razlikuje, inače bi Jel, ovdje desno dugme, sačuvaj uh, ovu, ovu ikonicu i koristio tu. Jel? <kuh> Ove, ličilo bi na dizajn, ali ovdje namjerno hoću malo da su, da su ikonice drugačije, pa da znamo šta je šta, Ove, da, da se malo lakše uh, razlikuje. Dobro, e sad šta to nama zapravo znači? Je, vidimo da se ovaj card ponavlja. I sada da mi u ovaj blok sviju zapravo uvacimo taj card, jer očigledno nam on treba. Ovi, ovako će da ide, ki nam treba je blok post.id to mora da ide I neki medija sad da vidimo gdje je ovo je title ok znači ide ovako blog post title i blog post content ok i ovo je sada svaki sa istom ikonicom, sa, sa, sa istom sličicom. Jel? Ajde vidimo šta ćemo da dobijemo. E, jedan. Dobit ćemo grašku naravno, zato što nisam obrastao dobro, sada je prebacujem na editor, obrisao sam onaj div koji je postao na početku. Što on ovdje i pokaže, jel? I kad obrišem to, evo dobijem ovako ovih šest komada za što su sve sa reaktom. Jel sam nju reakcijom kopirao. E sad da vidimo Uh, jedna stvar koju nam backend pruža, backendov model, ovaj blog post, je između ostalog i... Samo malo ovako... Uh, blog post... Ja mislim da je image... Sad ćemo da vidimo... Šljus... Eh. Jasno, dobio sam šta sam htio. Evo ja sad vam pokažem. Znači imamo različite ikonice sada ove za a, različite a, događaje. A. E, eh, ovo vidimo, jel sad, ako baš pogledamo ovo pivo, nije ovo pivo, ove, jel te, malo se razlikuju, tako da znamo koje je koja, ali vidimo, na primjer, i da nije, nije dobro jedno ispod drugog. je. Razlog zašto se to dogodilo, samo sekunda je zato što mi ovaj blocks view treba da dajemo ovdje gdje su kardovi ostali jer mi zapravo dodajemo da kardove e jel mi ovo želimo kako smo to dobili samo da vam pokažem sekundu tako što smo u ovaj div znači ovo je bilo ovdje i sad smo ga ubacili ovdje u ovaj div koji je isto isto ovaj kako se zove o bože podeljen je kao grid i sad kažemo dobro hoćemo sve ove ostale kardove da sklonimo jer sve hoćemo da nam je sad iz podataka i malo. Aha, tu je taj div. E, evo ga. Znači, sve ovo da sklonimo. Ove. Zašto ćemo sve da sklonimo? Da bismo dobili samo ono iz backenda. Ove. E sad, mi ovdje ne sečemo baš sliku i ne, ne igramo se sa tim, ali nije nam to ni cilj. Ovaj. Ono što nam je cilj je da vidimo kako da ove podatke, ovaj, pardon, Mi u ovaj uh, blog list data dobijemo niz ovih uh, blog postova i kako njih prebacimo u ovaj kart. Jel, imali smo ranije one kardove iz dizajna, jedan smo prekopirali sad zamenili smo podatke, jel? Znamo da imamo image, title i content. Uh, imamo još par atributa, ali nam ne trebaju nam za ovo. I ove, da li ovo vodi negdje? Ne vodi negdje. Ok. Ove, ono što uh, također imamo, Ovako smo nešto pravili. Dobro. Nema ga ovdje, ali nema veze. Uh, I sada jedna stvar koju, da, jedna stvar koju želim da uradim je ajde da napravim grešku pa da onda ovo on ne radi pa da mi vidimo da se notifikacija pojavi. Okej. Okay. Uh, ovo nam je opa, ovo nam je ovo jel a ako je sve u redu aha ja opet nisam pokazao browser ok izvinjavam se samo trenutak evo ovako znači ajde prvo imamo imamo grešku znači ovako za početak piše a a browser će onda da uradi ovako kad se učita aplikacija na toj strani prikazat će grešku e sad no, opet li se pa kako ajde browseru pokaži se e dakle evo je greška <laughs> Ovi. Ali meni nije lijepo pozicionirano, pa se to sad ne vidi. Pa kako? Ja, zašto tako? Samo malo, sad ću ja to da smanjim, pa će da se vidi. Ali moram priznati, ovo ovaj je akrobacija. Dva, op dva prozora sinhronizovati. E, tako. Tako. e, dakle, ovo treba da se pojavi. <laughs> dakle, ako ja, ja odem na close i odem sada na editor što znači uradim ovo da je validno ovako onda znači onda to se ovako čitava znači tome nam služi taj Uh, taj template uh, da nam između ostalog kada ima greške pokaže grešku. Jel? Ili šta mu mi već kažemo ne mora biti greška Ove, u ovom slučaju jeste ali može biti neka notifikacija zavisno u koju aplikaciju pravite možda evo nemam pojma lupiću chat E, vaš neki prijatelj je sada online, može biti. Hoću reći, ne mora biti greška, nego je notifikacija opšteg nekog tipa. Jel, to što, što dole iskuči. A, dobro. E sad, ajde samo da vidimo šta ja to dobijem. E da. A, Pošto je izuzetno toplo, žena mi je napravila koktel u to ime Živeli. Pa da vidimo što mi to dobijemo u, od podatka i što mi to u stvari formatiramo. Šta se događa? E, aj krenemo od grašaka. Refraš zašto pukne? Zato što... A, nismo ulogovani, a i ne treba da budemo. Evo idemo ovdje blogs, api v0 blogs je otešao na taj url -u. i ovo je dobio kao odgovor. Ako pogledamo, evo nema učenja, samo druženje je kontent, znači to je ovo ovdje. Jel te? A, i ovo je u suštini tehnika kojom će uh, kojom će pa uvek faktički uh, sa jedne strane koristiti backend da dovučete podatke, uh, a sa druge strane Uh, i stavite ih jel, u store naravno zato se stave store zato što store njera podatke jel te? Ne, čuda. Ove, a sa druge strane koristit ćete promjenjenje iz tog stora uh, u renderu da biste ih pokazali ovako na ekranu ideja je uh, ne ideja nego razlog za store je zato što je store uh, magičan u toliko što kao i state, ako čujete react state i ovaj store su magični u toliko što kada se u njima promijeni rezultat, kada se promeni vrijednost, hoću reći u njima, recimo striktno, samo sekunda, kada usled ovog feča se u response ne, ne response, pardon, u ovom blog ovaj storu promeni zapravo lista i pod njom ono što nas najviše zanima je data koji je sam niz dobijemo mi još neke property osim data ali ovo je sam niz blog postova uh, ovo će ponovo, ovaj render će, kako kažu, da se okine. On će ponovo da se pozove. I magija je u tome što, ajmo da se podsjetimo stora, magija je u tome što ovaj blog store ima ovako dve u parovima dolazi jel, detail i list, a, pa mi imamo jedan objekat i jednu funkciju koje su detail i set detail i list i set list. Jel? I magija nam se događa tako što mi od backenda dobijemo ovaj odgovor, pritom po, kažemo asinhrone funkcije i ti ovdje čekaj dogod backend nešto ne vrati ili se ne dogodi neka greška, naš koristan podatak je ovo, jel bit će response.data jer je ovdje u responsu ima statusa, ima još nekih promenljivih nekih propertija i kažemo sve je prošlo ok. Uh, pošto mi radimo fetch all ili ti listu, onda u listu stavimo ovaj podatak i vratimo kogod je mene zvao, vratimo ovaj data ovakav kakav je. Ove, to je jel, ova dva. A ako je greška, jel, prvo signaliziraj s ovim ok false, a onda vrati samo grešku šta se tu sve izdogađalo, pa će onda... Ovo ovdje, znati da ga formatira u jednu malo lepšu poruku što, što se ovdje, ovdje zapravo dešava. Jer ovaj error ima više propertija i a, frinic je takav da može da vam vrati greške po, a, po fieldovima. Naprimjer, ako šaljete podataka, ne ako primate, može po fieldovima da vam kaže ovaj graška za ovaj field je ova, graška za onaj field je ona. I onda možete uz input da, da prikačite grešku. Jel, u tačno uz, ako je, ne znam, uz username greška tamo gdje je input, jel, pošto imamo... Evo ovako, samo sekunda. Jel, bro, eh. Ako odemo na login, da, naravno da mi se boli, meni sada u razvoju nije HTTPS, ali imamo e-mail i password. Recimo da ja ovdje unesem nešto šalabajzerički i ovaj, ajde neka lozinka. Ja, on vrati dosta generičku grešku, ali šta, na primjer, ako bi moj backend provjerio da li je ovo registrovano kod njega i kaže, e, nemam ja takvog usera. Onda bi mi, na primjer, mogao uz polje za e-mail ovdje da mi se pojavi umjesto ovako neka greška, recimo ovako. Please enter an e-mail address. Ja bi mogao da vratim, a, jel se to vidi ovdje? Ne, vidi se. Ok. A, izgleda notifikacija browsera se na vide. Ali dole, jel, može da ispiše, ovaj nije validan format email adrese, a i ako jeste, nemam, ja to registrovano kod mene i tako to. Jel šta god već da backend može da vrati, ovaj, to se sad sadrži u ovim nekim porukama. Dajem vam ovaj, za domaće da se poigrate šta to sve stoji u eroru kada, kada, ima erora. Samo sekund. tako da ovo, ovo ovdje služi da bi se uh, ne samo meseč prikazao kao što je ovdje baš onako najjednostavnija varijanta nego može da se iskoristi za ovaj, različita polja jel možete da postavite state ili otkud ja znam neku komplikaciju ovaj, zavisi već šta, šta vi radite kao, a, kako da kažem, koji problem rešavate tom stranicom na kojoj sada radite. Jel? A, dobro. E sad, ajde, u stvari ovako. Ono što želim da vam pokažem, je prvo stor i kako se stor registruje. Evo ga naš ovdje blog. I da prođemo sada šta je to ono ispod, ispod registracije ovog uh, uh, ispod registracije stora i ispod registracije rute, urela, kako već da ga nazove. Ok, ovako, naš indeks u blogu služi da pokupi sve ove stvari u jedan objekat i da ga eksportuje. I, na primjer, ovdje vidimo da ima store i initial. I vidimo da blog initial i blog store se koriste. Jel? Tu je ta, ta veza. Jel? Šta vi ovdje stavite? Da je u indeksu store bit će store Jel? i initial isto tako. Initial šta znači? Minimalne vrijednosti da ovi store imaju. Kada se naprave. Da nije nikakva vrijednost nego odmah ovaj, da može da ima neke, neke vrednosti. i ovo je um, ovo je format u stvari šta više fali nam ovdje nula evo znamo ovo da ćemo imati ovaj, ovo su inicijalne vrednosti koje će se staviti u naš stor i pametno je da inicijalne vrijednosti imaju isti format kao prave vrednosti, pa da se odmah koriste na stranici u onom renderu. Ove, to, je, to je onako zgodna jedna, jedna stvarčica, pošto onda ne morate da radite if, nuli ili šta ti ja znam, nego imate ovako odmah vrednosti koje su po tipu podataka dobre, ali sama njihova vrijednost je bezvezna neka, jel, inicijalno. I mi ovako registrujemo store, odemo u ovaj, znači ovdje u ovaj store pa provider, to je ovaj file ovdje, importovali smo blog kao onaj naš objekat koji je pokupio sve istorije i, i nišali i sve što nam treba i kaže u store stavi jedan blog property koji ćeš napraviti od blog store tako što ćeš iskoristiti inicijalno stanje za detalj i inicijalno stanje za listu. Jel? Use state initial detail use state initial list. Jel Ovo je, evo možemo ovdje zareza kojih ima više ove, znamo je. E sad, koja je korespondencija? Uh, ovaj prvi ovdje je prvi ovdje, znači detail sam napisao i ovdje i ovdje da je prvi, očigledno s razlogom. Uh, I onda ovaj use state je ono što se zove uh, react hook i taj hook kao use state funkcija on vraća niz u kome su dvije stvari. Vraća vam dvije stvari, jel? pa vam vraća niz od dvije stvari. Prva stvar je promenljiva koja je čarobna koja kada se koristi u renderu će se trigerovati render ponovo. A druga stvar je drugi član tog niza je ovaj funkcija koju morate da koristite da biste postavili tu promenljivu ili ne možete sad samo da postavite promenljivu? Možete nekako da kažete, hoću da postavim na ovu vremenu, Zato ovo set list, ovako, ovdje se koristi, a ne, this, a ne ovo. Jel? Zato što ovo iako će podatke smestiti gdje treba, neće trigerovati onaj render. I onda mora da se koristi ova set funkcija da bi se u stvari ovaj, postigla ona magija re-renderovanja. to, je, to je kako se poveže, jel, ka, kako store uopšte ovdje igra nama ulogu. Ono što ćemo... Također imati je u rutingu da ćemo ovaj... A, ja nego slag, ja sam Znači imat ćemo ovdje blogs na ovoj putanji i imat ćemo jel blog slash nešto da je na detail putanji. E sad, samo trenutak jedan. Ok, ono, čisto podsjećanje. E, mi smo ovo imali kao blog detail, kao kada gledamo jedan blog i čitamo jedan blog, ovo smo trebali da dobijemo. I, a, mislim, dobija se na isti način, tako da nije nešto, na isti način kao i ova lista tako da nije nešto specijalan. jel? Ali šta hoću da kažem, ovdje je blog slash nešto, a lista se dobija na blog s. Ok. I to ovako funkcioniš. E, za danas sam hteo da zarijemo u u store i kako to radi. E da, ja se izvinjavam, jedan deo bitan, a to je ovo. Ova tri reda. Uh, imat ćemo ovaj API root. Ove. Da... Ajde ovako, kako se stvari dešavaju zapravo ispod vode za Uh, A, se zove? Za development. Kako mi znamo kom backendu šaljemo? Naše skripte se pokrene sa... Uh, Ajde Kad skripte se pokrene s ovim, najčešće ovako nešto, env backend url jednako http, pa gdje god već bio, nisu tri crte, nego dve, gde god već bio vaš backend i šalalala. Jel? I to je ovo ovde proces en, ena. In, devil, sh. Ok. I to je vaš ovo proces en backend urla. Ok. E sad. Ako je to, to, to mi smestimo neki naš target. E ako to nije dato, onda je ovo target, uh, ja mislim da je NAL. Ali svakako možemo da pitamo da li je target postavljen? Ako jeste onda napravi dva ova proksija da kad ja odem na API ti u stvari odeš na taj target. Isto tako se desi za medija. Kada uploadujemo neke, na primjer, ovaj, fajlove koje su slike, ovaj, medija nam, nam, je taj koji će nam ovaj, davati baš uh, kako da kažem, ba, baš bajtove od slike. Ja, to, to mora od backenda, pošto je on negde to sačuvao. Uh, u svakom slučaju, uh, mi je ovde, ako smo rekli ovako, na primjer, n backend url jednako http local host 5000 i onda bin devil sh, Ovo će se ispropagirati kao informacija, ovaj back-end URL, ovaj u stvari, do ovog target i to će nam u stvari biti target i onda ovdje u stvari piše, ovako se konfiguriše jedan uh, proxy middleware, uh, ovaj proces, uh, ne, napišem ovaj. ukratko. E sad, to nam nije potrebno u produkciji zato što u produkciji sve ide na Nginx i Nginx u stvari razbacuje ovo da li će na backend, da li će na frontend i onda on zna ako je slash up i to ide vamo, ako nije onda ovamo i to je, to je ideja. Ovaj. Tako se Ove informacije preslikaju informacije iz kako da kažem pozivanja skripte se preslikaju na kod na konfiguraciju i onda imamo još jedan korak a to je da pravimo ovaj frontend ima rest klijenta pošto naš backend je rest API jel, REST server, mi pravimo REST klijenta ovaj, u frontendu i on zahteva da mu kažemo koji će na ono backend URL, šta će on još da nalepi pre nego što nalepi URL koji mu mi kažemo. Može da ima još jedan prefiks, jel, i to je za Freenet obično ovaj API V0, pošto Pretpostavljam sa nulom krećete, pa, pa to može da se povećava, jel? I onda ja ovaj REST klijent se zapamti ovaj window.rest i zapamtimo gdje je API root da, da znamo ovaj, treba će nam. Mo, hoću reći možda će nam trebati još negdje u, u našem kodu ovaj prefiks pa da, da ga imamo sačuvano šta to nama realno znači za, nas, šta to predstavlja, to znači da mi možemo da koristimo ovaj window rest koji smo ovde inicializirali, inicializovali, ne znam kako se kaže, uglavnom on ima get koji će poslati http get backendu i onda će ovo slash blogs da se u stvari nastavi na ovo i onda će biti ovako, a zbog onog backend url ovo će u stvari biti ovako. Sad ko mene nije baš lokal host, ali shvatate šta hoću da kažem. Ovako radi dobavljanje informacija od backhanda i uh, predstavljanje aha, na pravila, da kažemo, lepog ponašanja. Ajde ovako, sve tačke zareze. Ove, gledamo da se otasimo. I u ovom dijelu sve ove zamenim jednostrukim. Da. Ima tih nekih trudnih pravila, ne znam, ne znam, zašto smo baš tu, ali kad god može koristi se jednostruki navodnik u javascriptu osim ako je ovaj a, property u a, atributu html elementu ili react komponenti ovaj, u, u, renderu znači ja sam prihvatio pa dobro u takvom slučaju tačku zarez gledam da izbacim manje manje je ovaj karaktera pa ovaj, ovo je kako kako ja volim formatirati ali ne morate tako. E, LM, e s ovim bih završio pošto bi sljedeće bilo e, sljedeće će biti da imamo blog e, detail e, napravljen i da e, vidimo kako, šta nama ovo slag znači kako mi to da koristimo. pa da ne bismo produžili danas malo više, ovo je kako stvari rade ispod vode, veoma sličnu taktiku, princip ćemo koristiti i za sam ovaj, blog detail, pa vidimo se od nedelje, a dotle, hakujte browser.